očekujemo da ćemo pokazati pravu igru i ostvariti željeni rezultat, a to je bolje. Pa sigurno da je to jedan dosta velik handicap za njih, jer su to bili jako važni igrači, pogotovo Garet, ali sigurno će morati drugčije pristupiti, morat će svaki igrač ponaosob dati puno više, morat će biti kao kompaktniji kao ekipa, neće moći samo očekivati od Gareta da sve riješi sam, nego će više morati raditi kao ekipa, tako da to može biti pozitivna stvar za njih, koliko god su ti veliki igrači, palit će im i hendikepi, ali opet morat će kao grupa biti više zajedno i skupno. Osjećam se dobro, osjećam se sretno kad sam tu i to je to. I samo tako treba nastaviti. Prezentacija. Pa naravno da su bitan, najbitniji dio, jer ja bez svojih suigrača, bez trenera, bez izbornika ne bi bio to što jesam. Tako da mi smo tu jedni da druge pomažemo, da se činimo boljima, kako ja njih, tako oni mene. Tako da je to sve uzajamno i ja definitivno bez tih igrača koji su nabrojio, bez trenera koji su me trenirali, izbornika, ne bi bio to što jesam, jer niko ne može sam igrati i sve raditi sam. Tako da je to sve uzajamno i sve ovo što sam postigao također zahvaljujući svim tim suigračima s kojima sam od početka moje karijere profesionalne, kako u reprezentaciji, tako u klubovima, tako isto trenerima i izbornicima.